Dobro jutro iz ovog burom osvježenog i konačno posušenog Šibenika. Pa kamo sreće da je ovako vrijeme poslužilo organizatore 15. po redu Šibenske regate krstaša, odnosno trodnevne manifestacije Valovi Šibenika. Jer uz spektakl pod jedrima, nadmetanje jedriličara u Šibenskom zaljevu i to pred očima publike, pripremili su i bogat prateći program, a sve kako bi se na Šibenskoj rivi stvorio pravi šušur i ovo još malo, pa i kalendarski zimsko doba. No, ovo višednevna kiša pokvarila je većinu toga, ali vjetra je ipak bilo, pa tako i jedrenja. Više u reportaži kolegice Ane Bralić. Top Šibenske gradske straže na praznoj je rivi ipak opalio i dao znak za početak 15. regate krstaša. Kiši i buri usprkos, jer od tradicije se ne odustaje, glavno da vjetra ima. Bonaca je najveći neprijatelj jedriličarima, a Šibenskoj regati je ipak najveći neprijatelj kiša. Smisao ove regate jest da sljubimo građane, napunimo Šibensku rivu sa jedriličarima. No od sljubljivanja ove godine ništa, a upravo je to posebnost blagdanske Šibenske regate krstaša, jer sportsko je borilište tik pred gledateljima, kao na dlanu. Regatno je polje u kanalu, a cijela je riva velika tribina za jedriličarske zaljubljenike i sve Šibenčane koji uživaju u tom šušuru kojeg jedrenje donosi. Ovako su rivom prošetali samo vrijedni krampusići. Prodaju šibe! Prodajemo šibe, plašimo ljude. Za društvo naša djeca skupljamo malo novca za pomoć. A svrha Šibenske regate krstaša, osim što gradu donosi trodnevni sportsko-zabavni ugođaj, jest i očuvanje tradicije. Evo u Šibeniku koji je nekoć bio i tekako pomorski grad, danas pomoraca baš puno više i nema, pa tu baštinu pomoraca evo privremeno, ne znam na koliko dugo, čuvamo mi jedriličari i nautičari u jedriličarskom klubu. Pobjeda na ovogodišnjoj Šibenskoj regati krstaša otišla je u ruke dubrovačkih jedriličara iz jedriličarskog kluba Orsan, a izvojevali su je među 29 jedriličarskih posada. A blagdanski ugođaj od jučer se nastanje u gotovo svakom kutku središta Šibenika. Biće dakle programu za svakoga, ponešto za sve uzraste. Najveće atrakcije su adventski sajam u gradskom Peribu Roberta Visijanija, te klizalište na trgu ispred osnovne škole Fausta Vrančića. Moramo pritom napomenuti kako ovo nije prvi put da Šibenčani i njihovi gosti mogu uživati na ledu. Naime, Krešimirov je grad bio prvi u Dalmaciji s klizalištem, s blagdanskim klizalištem. Bilo je to još 2005. godine. A uklizavanje u novu godinu bit će također spektakularno uz angažirane rokere iz susjedstva Dubiozu Kolektiv. A mi smo stigli do kraja današnjeg druženja. Do sljedećeg tjedna. Srdačan vam pozdrav iz Šibenika.